miraz ženi, vi možete biti nekomi brat, znači da imate sestru, treba da znate da u islamu čovjek koji umri iza sebe i ostavi mušku i žensku djecu, ženama pripada duplo manje nego muškarcima. Ili drugim riječima rečeno, muškarac uzima dva puta kao žena. To je Allahova pravda iznad sedam nebesa i ne smijete ni jednog momenta posumnjati da je to hak i istina i pravda. Jer ta vaša sestra sutra će se udati i ode sa tim razom i ona ništa. Ima para u novčaniku, a ti kao muško trebaš se oženiti, trebaš školovati ženu i djecu i graditi kuću i kupiti auto, a ona se uda i sve joj to čovjek mora kupiti. I opet dobila pola od onoga što si ti dobio. A ti dobio samo dva puta više od nje, a sve te to u životu čeka. Nju ništa ne čeka, ona se uda i sam novčanik sa sobom ponese i ode. I sve joj čovjek mora kupiti, sve živo. A ona sam nakon troši, kupuje sebi naušnice, montirače, bakarače i ostalo.